se pisalo tijekom drugog polugodišta u prvom tjednu travnja bili su esejski dijelovi ispita iz hrvatskog i stranog jezika. Iza strogo zatvorenih vrata danas provjeravalo se znanje učenika iz matematike na obje razine. Čini se kako učenici ispit iz matematike ocjenjuju srednje teškim. Zašto si pisao višu razinu matematike? Zato što mi treba za jedan fakultet s popisa i zato što se koeficijent množi sa 1,6 pa da dobijem što više bodova. Kako uopće gledaš na državnu maturu? Pa dobra stvar, uštedi nam puno vremena, jedino da smo imali malo više razmaka između kraja školske godine i početka mature da se možemo bolje pripremiti. I kako si napisao, jesi zadovoljan? Pa jesam zadovoljan, moglo je bolje, ali zadovoljan sam. Znači, sve u svemu dobro. Kakvu ocjenu očekuješ? Pa 4 ili 5. Pa bilo je ono teško, ali pa isto negdje 4. Ali se može riješiti. Mm-hmm. Recimo, usporedite mi malo s probnom maturom i sada... Pa probna nam je bila teža jer nismo ništa učili za to, tako da ovo je bilo bolje. Dobro ste se pripremili. Ma bitno je da prođem. Da, bitno. Zašto ste pisali višu razinu matematike? Pa zato što, mislim, ako ja rešim 60% više, to mi je ko 100% niže, a sumnjam da će neko 100% niže riješiti. Težina od 1 do 5? 3. Nije bilo preteško, bilo je možda malo teže nego prošle godine, ali ono, prihvatljivo, rješivo je bilo. Ja sam bar zadovoljan. Teže nego probna matura? Pa teže nego probna, da. Jel si se možda bolje pripremio za pravu, pa ti sad se čini lakše? Pa moguće i to, ali ono, bilo je u redu u svakom slučaju. Ja sam zadovoljan, bar sam dao svoj maksimum, ono, pa ćemo vidjeti, ali u redu je bilo. Pisala si matematiku višu razinu? Da, višu razinu. I zbog čega? Pa mislim da se bode bolje nego, viša, nego niža razina, a fakultet mi traži ovaj mali postotak matematike, pa sam, eto, radi toga. Osim matematike, što ćeš još pisati ili si pisala? Sve više razine i politiku i gospodarstvo. U prosjeku su učenici gimnazija prijavili 3 obvezna i 3 izborna predmeta, a učenici strukovnih škola su uz 3 obvezna prijavili po 1 izborni predmet. Upis je proveden elektronskim putem bez papira i poštanskih troškova. Već sutra na rasporedu su testovi iz informatike i psihologije, preko sutra i fizika i povijest, u četvrtak sociologija te politika i gospodarstvo, a u petak biologija i likovna umjetnost. Dobra priprema čini se ključ je uspjeha na državnoj maturi. Pripreme za državnu maturu kod nas u školi su tekli, odvijali su se tijekom cijele godine. Znači, počeli smo 1.10. svaki tjedan, jedan dan je bio određen za pripremu za državnu maturu i trajalo je sve do, evo, do prave. Rezultati državne mature bit će poznati 4. srpnja. Pisat će se po 2 ispita dnevno, a obvezni predmeti su smješteni ponedjeljkom kako bi se učenici odmorili i pripremili. Vjeronauk i geografija polažu se 2. lipnja, a posljednjeg dana, 6. lipnja, polaže se ispit iz logike.